poput tate. Jedno je bila faza da ću biti medicinski tehničar, da sam jednom prilikom upoznao jednog brata koji je rekao to ti najbolje zanimanje, stavno se okružen sestrama kao djevojkama, umore. Da bih ja na kraju završio u sjedištu i to je bilo uvijek čudno. Imam samo jednog brata koji je možda malo drugačije naravi, možda malo povučeniji od mene i uvijek su znali govoriti mojim roditeljima, pa ljubici i Grkova, da je Marin otišao u sjedište, da je Marin otišao u svećenika i frata, u sebi razumio kao Darko, uvijek je to bilo čudno i profesorima u osnovnoj školi i tako je mi išlo. Dolazimo do 7. razreda, to je 5., 6., 7. razred, kao mladić na različnom Šoničevu, ali možda značajno da je bilo to područja što ja kao malo sad razmišljam koji mjesec još od ređenja, kako dragi dan, bih rekao da je to bilo vjerojatno moje iskustvo do Međugorje, gdje sam se ja vratio u nekakvog dojmova, bio sam tad prisutnik i na idućem predavnom susretu govorim o svom župniku, potom su pratili kako je kampanju ovdje, govorim o župniku da želim moći u Sjemeništu. Ja nikad moram misliti nisam čuo, istraživao, čitao, nisam imao nekoga bliže u familiji koja bi mogla nešto poslužiti. Sam sam rekao da ja želim moći u Sjemenište, na to moj baran župnik uzima isto vremena mobitel, kontaktira već tamo za 2-3 tjedna dogovara jedan vikend u Sjemeništu da ja vidim kako je to biti samostalno i znatno dolaziš iz 8. razred, svijeti to nešto novo, da je televizidor, nisi baš mogao vidjeti ispod zime kako praka, ne znam, žive, mogu se nove i tako. Ja se plaćam pun dojmova, sve lično. I ok, govorim s ovom roditeljima koji možda u samom početku, u svom startu nisu baš shvatili najozbiljnije, uvijek je to ona kaže, uvijek je to bilo, ali to je tako. I u redu ja upisujem klasičnu gimnaziju koja je 2 godine sve lično, sve klasno bajno, da sam 3., 4. razred je bilo to propitivanje da li nastavi dalje u onome u čemu sam bio čitao osnovnu školu, a to je bio sport, možda baš je bila ta jedna faza iz poluprofesionalnog ka profesionalnog sporta, znači to je vremenu od osnovne prema srednjoj školi. I tako da je nekako tu se i zaljubio i odlučujem, govorim s ovom dvojitelju, da ja neću nastaviti poći dalje u Fraku novicijat, to je 1 godina dana kušnje. Ispravljam se za kinezijološki fakultet punih 6 mjeseci. Obavim liječnički pregled i sutra dan, znači 4 razreda, tako i sad svi moji znaju, i profesori, i parakući, i svi, da ja nakon što ću završiti srednju školu, završavam maturiram, ali da i upisujem kinezijološki fakultet, jer me tadašnji dojitelj rekao sad pola godine, godinu dana, još ne radiš srtu, nemaš nekako jači dom, budi ovdje, završi školu, pa onda da dragi Bogu usuniš. I tako je sve to bilo, još do dana, ja nisam trebao taj način vratiti kao zadnji minuta vrijeme ispit i da odem na prijedlog za